Što je važnije za uspjeh u glazbi? Ljubav i strast ili disciplina i upornost? Ljubav i strast su možda ipak najvažniji, zato što oni zapravo sa sobom ipak nose tu disciplinu i upornost. Naravno da je klasičan odgovor na to pitanje da nema jednog bez drugoga. I ponekad priroda tako i kompenzira da neki ljudi koji možda nemaju toliko ljubavi prema onome što rade imaju jednu određenu vrstu upornosti. Ali što nagoni ljude da budu uporni, ipak ljubav prema onome što radimo. Znači ipak je to na prvom mjestu. Dobrodošli u Razgovor s razlogom. Da bi glazbenici uspjeli i stigli do najvećih i najprestižnijih svjetskih pozornica, uz talent još su više potrebni veliki rad i trud, odricanja i stalna usavršavanja. Najbolje zna to naša gošća, umjetnica galvanizirajuće snage, kako je opisuju. Pijanistica impresivne međunarodne karijere. Osvojila je niz nagrada i priznanja, a sada je i preuzela dužnost umjetničke ravnateljice Dubrovačkih ljetnih igara. Pregršt razloga za razgovor s Martinom Filjak. Najljepša vam hvala što ste s nama. Hvala na pozivu. Nalazimo se na pozornici dvorane Bersa, Muzičke akademije u Zagrebu, a kad vi izlazite na te velike, priznate svjetske pozornice, kako se osjećate? Osjećate li tremu, uzbuđenje, koliko velike zahtjeve postavite pred samu sebe? Ja izlazim na pozornicu zapravo od malena, nekako sa učenjem klavira su krenuli paralelno ti prvi nastupi, od jednog malog nastupića kad sam imala 6 godina pa do prvog nastupa s orkestrom. Mislim da su to upravo bili zagrebački solisti kad sam imala 12 godina. U međuvremenu sam prošla čitav niz međunarodnih natjecanja, smotra, koncerta mladih glazbenika, važnih debija, situacija u kojima sam znala da se nalazim na pozornici neke velike i bitne dvorane kao što, ne znam, Carnegie Hall, Musikverein, Konzerthaus. I to su bile, recimo, situacije visokog pritiska gdje znate da se od vas puno očekuje, da je tamo kritika. Naravno da sam se nosila konstruktivno sa tom tremom i sa tom odgovornosti, ali u jednom trenutku sam shvatila, ok, dobro, ja sad imam određeni broj koncerata godišnje, to će izgleda tako biti. Pa ne mogu sad svaki put biti u predinfarktnom stanju kad izađem na binu i nekako sam radila na svojoj psihi na način da na pozornicu izlazim kao da idem u poštu. I točno si to vrlo često kažem prije koncerta, gle, sad ko da ideš na poštu, baš te briga. I na taj način zapravo u velikoj količini slučajeva funkcioniram ako me nešto nije uznemirilo, ako je zapravo na neki način sve u redu, ako sam dobro putovala, dobro spavala, se često na pozornici i na koncertu osjećam čak bolje nego na probi ili bolje nego u nekakvoj svakodnevnoj komunikaciji. Mislim da to proživljavamo svi mi koji imamo posao koji je javan, jel, kad javno nastupamo, i nekako s godinama naučite se nositi s tim, rekla bih, biste se složili, da naprosto znate što vas očekuje. Apsolutno se slažem sa tim, s tim da mislim da zapravo sviranje koncerta, stalno traženje nekakvog edgy trenutka. To nije normalno zanimanje i to naprosto nije zanimanje koje bi baš svatko izabrao za sebe. Ne samo zbog tog visokog pritiska, nego i zbog tog traženja nekakvog potpuno nepostojećeg i nerealnog savršenstva. Mislim da svaki dobar umjetnik, izvođač ili svaki dobar glazbenik traži zapravo taj jedan savršeni moment na bini. Jedan moment u kojem sve ono na čemu je radio prije, sve što se od njega očekuje, sva ta koordinacija možda s drugim izvođačima ili sa publikom će doseći jedan moment tog flowa. I zapravo to u psihologiji se i zove flow. Taj jedan moment kada zapravo stvari samo teku i kada se više ne razmišlja kako ću sad staviti lijevu ruku, gdje mi je desna noga, nego zapravo sve samo teče. Nisu svi koncerti takvi, nisu sve izvedbe takve. Ali usuđujem se reći da mnogo nas živi upravo za te trenutke. Kad ste spomenuli to savršenstvo, ili ga uopće moguće postići? Ja sam potpuno uvjerena da ga nije moguće postići, a onda u nekom trenutku čujem neke koncerte ili vidim neke izvedbe gdje si mislim, wow, ovo je stvarno jako blizu savršenstvu. S druge strane, postoji više načina da se umjetnik
posveti izvedbenoj umjetnosti i više različitih pristupa. Neki moj pristup, upravo to traženje savršenstva, što je zapravo također jedna preciznost, jedna upornost, jedna posvećenost koje se beskrajno divim. Nekima je, a ja sam u ovoj drugoj grupi, traženje tog flow momenta koji u sebi ipak ima nekakve momente improvizacija gdje će se na nekom koncertu ili na nekoj izvedbi desiti neki drugačiji moment od planiranog, ali on u tom trenutku paše sa instrumentom, sa akustikom, sa količinom vlage u zraku koja pak utječe na instrument. Znači to su sve nekakve mikrovarijable koje utječu na naš i svakodnevni život i pogotovo na te trenutke na pozornici. Kako osjetite da je to taj trenutak u kojem možete krenuti možda u malo drugom smjeru od planiranog, da možete malo si dopustiti improvizaciju? Zavisi od toga da li sviram koncert sama ili da li sviram sa nekim. Ako ga sviram sama, riječ je o mikropromjenama u zraku. Znači, između generalne probe i koncerta se dvorana i akustika u dvorani mijenja samo prisutnošću publike. Tako da zapravo publika apsolutno je jedan nevidljivi izvođač zato što njihova tijela apsorbiraju zvuk. Ovisno o količini publike, instrument će moći dati onoliko zvuka koliko će moći dati. Količina publike u dvorani također utječe na vlagu u zraku koja pak mijenja način na koji instrument, konkretno klavir, pokreće cijeli svoj mehanizam i količinu tona koju može dati. Znači, to su sve nekakvi mikrozelena svjetla, mikrožuta svjetla, mikrostop znaci, mikroznaci, ok, ovdje je neograničena brzina koju onda čovjek nekako u tom flow momentu koje sam prije opisala slijedi. Kada je u pitanju visi izvođač, recimo orkestar ili dirigent ili komorni suradnici, oni se svi kao ja susreću sa na svjesnoj ili nesvjesnoj razini sa svim tim istom mikrovarijablama koje onda apsolutno utječu na izvedbu te večeri. Sad zaprostavno nekako ovisi oko toga kako ćemo igrati taj ping-pong. Najzabavnije je naravno svirati i surađivati s ljudima koji su jako verzirani u toj igri ping-ponga, pa kada im dobacite loptice, oni ospretno vrate. I to su možda nešto što većina publike ne može primijetiti, ali apsolutno pridonosi zapravo i većem sigurno umjetničkom doživljaju, ali i tom momentu da se na sceni moramo malo i zabavljati. U ostalom. Uspjeti u svijetu klasične glazbe čini se izuzetno teško. Koliko je doista teško, koliko je neke unutarnje snage i upornosti potrebno da bi se taj cilj ostvario? Pa ja dan danas zapravo ne znam što bih rekla na to sve, zato što dijelom su to nekako potpuno utvrđeno pravilo. Dijelom to prelazi u domene parapsihologije. Dijelom imamo umjetnike koji su cijeli život bili fantastični, a publika i kritika ih nisu, što bi se reklo, šljivile ni 5%, pa su tek nakon smrti postali jako poznati. To sve znamo. To svi znamo, da. Zapravo u svim granama umjetnosti, možda čak nešto manje u klasici. Rekla bih da postoje neke jako utvrđene varijable, da je svakako teže uspjeti ili biti prihvaćen, recimo, u nekom globalnom svijetu klasike ako dolazite iz neke manje zemlje, nego ako dolazite iz nekog, recimo, većeg, pod navodnim znacima, tržišta ili prostora. Mislim da je daleko lakše umjetnicima, dobrim mladim iz Velike Britanije, Njemačke, Francuske, Sjedinjenih Država, koji automatski iza sebe imaju i jednu veliku financijsku podršku i jedan veliki prostor na kojem mogu svirati i na kojem mogu generirati nekakve početne nastupe. S druge strane, je tu taj jedan uvijek naivan i dobročudan primjer nekoga ko kaže da, ali ako doista to želite, ako ste doista tome posvećeni, ako doista imate talent, vi ćete neosporno prije ili kasnije uspjeti. To često čujem. To se često čuje. Zato kažem da je naivno i zapravo dobro namjerno i nažalost nije uvijek točno. Često me mladi neki znaju pitati kako da uspijem, šta trebam napraviti. Ja bih toliko voljela da im mogu reći samo trebaš biti uporan i dugo raditi i dobro raditi i sve će biti dobro. Ali nažalost u današnjem svijetu, na današnji način na koji funkcionira marketing i na današnji način na koji zapravo živimo u jednom društvu koje vrlo površno percipira kvalitetu. Mislim da je to zapravo čak bi bilo zlonamjerno nekom mladom to reći kao jednu ad hoc rečenicu koja bi trebala sve utješiti i sve staviti na svoje mjesto. Najbolje što mogu reći i najpametnije što mogu reći je da je to zapravo maraton. Nije utrka. Maraton je
koji se ponekad pretvara u ono što se na američkom engleskom kaže rat race, a to je trka zamoraca u onom malom kolotu, pa tko dulje izdrži. Jeste li u jednom trenutku pred sebe možda postavili pitanje bi li trebalo odustati? Je li odustajanje uopće bila opcija? Je, sigurno je odustajanje bila opcija. Sigurno sam i o tome razmišljala. Zato što je zdravo razmišljati o odustajanju. Mislim da je psihički zdravo sebi posložiti glavu na način da imamo više opcija u životu, ne samo tu jednu. Pa gdje ćemo doći ako je ovo samo jedna šansa, samo to i ništa drugo? Pa to je strašno teško. Tako da naravno da sam razmišljala o odustajanju i to me zapravo čak apsolutno u nekim kritičnim trenucima rasteretilo. A što biste rekli, koja je nekakva srž vaše profesije? Što bi ono što bi mladi ljudi koje ste spomenuli, koji se žele baviti tim poslom, trebali znati? Je li to neki samački posao? Teško je dopreti do srži jer je vrlo slojevita profesija. Je li okrutna kao što ste rekli? Je, apsolutno je i okrutna i slojevita i prekrasna i ima mnogo divnih ljudi, mnogo divnih trenutaka i mnogo teških trenutaka. Mislim da se najteže pomiriti i nositi sa idejom da ono što radimo kao umjetnici i izvođači, tome posvetimo cijeli život, školovanje, obitelji ili studenti ulažu tisuće i tisuće eura kako bi se odradio ovaj majstorski tečaj, onaj studij, kupio ovaj instrument, kupio onaj instrument. I sve to se radi za jedan koncert koji prođe. I to je zapravo sve gotovo u tom trenutku. Imate tu jednu šansu te večeri i ako ju niste zgrabili, puf, sve ode. I onda se ponovno pripremate za drugi koncert. I ono što je, na što bi ljudi trebali biti spremni je da se uvijek pripremate iznova. Možda ne od 0%, ali od 20%, od 30% i ponovno za tu jednu situaciju koja će puf, nestati u jednoj večeri. Najtrajnije što možete u okviru ove profesije napraviti je snimka. A ja nisam fan snimki, fan sam momenta. A što je s konkurencijom? Mislim, ako vi nastupate na međunarodnoj sceni, jel, vama je zapravo cijeli svijet konkurencija. To je isto veliki... To je super. Super vam, nije vam to veliki pritisak. Mislim, kako se nositi s tim? Je li ta konkurencija okrutna? Sigurno je bilo okrutno u trenucima kada smo išli na natjecanja i kada smo mislili kao klinci od 20 i nekoliko godina da ako na tom jednom natjecanju ne uspijemo, da je to zadnja šansa. Ne trudim se gledati svoju konkurenciju. Zapravo niti ih smatrati konkurencijom. Ako čovjek 20-30 godina opstoji na sceni, da ne može to činiti u stalnom strahu od konkurencije. Znači, ipak bi neki umjetnik, glazbenik, bilo kakav umjetnik, treba u glavi imati jasno posloženo što mene čini posebnim, koji je moj repertoar, što ja to mogu napraviti dobro. Ne je nužno držati se niše, ali recimo biti svjestan nekakvih svojih kvaliteta koje ga čine ipak posebnim. Tu onda već na neki način u glavi znate koje je vaše mjesto pod suncem. Ja svoje kolege izuzetno cijenim zato što znam koliko je meni bilo teško. I vjerujem da su prolazili iste te teške trenutke. Svi mi stavljamo u novine, intervjue, na socijalne mreže one blisteve momente kada dobivamo super kritiku, kada dobivamo aplauz, ali poznajući svoj posao, poznajući svoj životni put, znam koliko je mojim kolegama bilo teško i vjerujem da u većini slučajeva rade ono što vole i čine sve da bi im se to ostvarilo. A kako se uopće uspije na međunarodnoj sceni? Što je ta neka točka preokreta? Recimo kad vi evo kažete, znamo za vas već da ste počeli učiti klavir s 5, s 15 ste upisali muzičku akademiju, s 19 već diplomirali. Koji je to trenutak kad kažete evo sad ću uspjeti probit se i postati pijanistica koja nastupa na tim velikim uspješnim pozornicama? Jesu li tu natjecanja ključna? Na koji način se predstavite publici? Pa da, apsolutno sam do 30. godine odlazila na čitav niz natjecanja. Posljednje je bilo 2009. u Clevelandu, kada sam zapravo nakon jedne velike međunarodne selekcije od tipa 260 ljudi bila pozvana na taj finalni krug na kojem je nastupilo 40 ljudi. Iz tog finalnog kruga nas je unutar nekoliko etapa u samom gradu Clevelandu tijekom 3,5 tjedna izlučeno 4 u finalu. Ja sam na kraju pobjedila svirajući drugi koncert Rahmaninova uz The Cleveland Orchestra. Ovo spominjem jer mi je to bilo posljednje u nizu natjecanja. Jer sam prije I to je veliko odlaska... natjecanje. Jeste, veliko, imao stvarno veliku novčanu nagradu i preko 50 koncerata
u Sjedinjenim Državama i u svijetu, koji su se onda polako generirali ponovnim pozivima. Ovo govorim zato što sam samo i sebi prije odlaska u taj Cleveland već sam bila izmučena s tim natjecanjima i pobjeđivala sam i dobivala visoke nagrade i sve. Ali su to stvarno jako veliki repertoar koji se mora svirati, dugačka priprema i bila sam zapravo prije samog natjecanja umorna i rekla sam samo i sebi prije nego što sam stupila u avion, gle, samo ovdje pobjedi. Ako ovdje pobjediš, ne moraš više ništa. Znači, to ti je to. Tu pobjediš, to riješiš i onda je to gotovo. I tako je i ako to, ako to riješiš, onda ne moraš više ni na koje natjecanje nikad otići. A sam rekla, aha, to zapravo dosta dobro zvuči da se ne moramo više mučiti. I tako je to i bilo. Dobila stvarno jesam i debiju u Carnegie Hallu i kritiku New York Timesu i 50 tih početnih nekakvih koncerta u Sjedinjenim Državama. Već sam imala nekakve svoje koncerte po Europi kroz druga natjecanja, fundacije, ljude koji su me poznavali, preporuke. Je nekakvi pozivi i zapravo držanje te kvalitete nakon toga je generiralo druge pozive. Znači, nastupila bih uz jedan orkestar u Americi, ali taj dirigent surađivao s nekim orkestrom u Europi, pa bi 6 mjeseci kasnije stigao mail, ej, ono je bilo super, jel možeš za godinu i pol sa mnom nastupiti tamo, baš bi bilo dobro, trebaš nam u tom repertuaru. Nekako su ti početni pozivi generirali jedni druge. Ja sam imala vjerojatno i neku kvalitetu komunikacije. Govorim dosta stranih jezika, pa mi je to pomoglo. Molim vas, recite nam koliko. Je li istina 7? Pa najmanje 6, a vjerojatno i 7, da. Ali mi je to svakako pomoglo da se čuvam jednu određenu okretnost i u situacijama koje su to iziskivale i u komunikaciji sa strancima, jer zapravo glazbeni umjetnički milje u inozemstvu vrlo šaroliko jedno društvo različitih nacija. I uglavnom su zapravo ti neki početni pozivi koje sam imala i u Europi i u Americi generirali jedne i druge i to se nekako množilo i išlo. Išlo zapravo u jednom uzročno posljedičnom vezom. Ljudi su navikli ići linijom manjeg otpora. Međutim, kritičari za vas kažu da gotovo uvijek birate teška djela i kao svaki pravi umjetnik propitujete i sebe i glazbu. Zašto? Teška djela? Ma ne. To se samo nama tako čini. Svakako je to u jednom periodu bio slučaj. Sada, naravno, kako imam mnogo koncerta, neka od tih djela su teža, neka manje teža, neka se ja učini težima, onda kada mislim da mi je to potrebno. Vjerojatno se činim stvari težima ne samo po izboru repertoara, već načinu na kojemu pristupam. I tu zaista ne idem nekakvom linijom manjeg otpora. Vrlo je lako početi učiti neko djelo tako što se gledaju snimke, slušaju snimke, uspoređuju partiture sa time. Ja nekako osjećam da se tu dovodimo u situaciju papagaj metode i da smo zapravo već podsvjesno podložni i uzorima koji su prije postojali i zapravo nekom svjesnom ili nesvjesnom kopiranju. Aha, ovo je dobro rješenje, to sam vidio u partituri, to sam čuo na snimci, tako ću i ja. I to na neki način, koliko god da mislim da treba apsolutno biti i pun poštovanja prema starim kolegama i prema prošlosti, svaka nova generacija pa i naša stoji na ramenima one prethodne. Na neki način mislim da jedino što nam preostaje kako bismo u toj golemoj količini uzora i u toj golemoj količini zapravo informiranosti o mikrodijelu naše profesije, jedino što nam preostaje da budemo autentični je taj zapravo odnos između umjetnika i partiture, odnosno između umjetnika i one početne knjige, a to je štampane crne note na bijelom papiru, ti i to, i ništa drugo neko vrijeme. Dok se ne stvori nekakav vlastiti smisao rada na tom dijelu, evo, ja sam zapravo protiv gledanja i slušanja snimki, protiv kopiranja tuđih ideja. Mislim da je to nekakav ispravan put za sve koliko god možda bio teže. Sad o tome govorite, a spomenuli ste to i prije, da je važno pronaći taj nekakav vlastiti svoj stil. Kako ga uopće izgradite? Kako ga pronađete? Isto je, naravno, slojevito, zato što postoji vlastiti način samog kontakta s instrumentom i samog sviranja s instrumentom. Klavir, dobro, možda se ja sad zanosim tom idejom da je klavir možda najfizičkiji
od svih instrumenata, ali naravno iza nas su recimo orgulje, pa zato kažem možda se zanosim idejom da je klavir toliko fizikalan, ali apsolutno involvirano cijelo tijelo i postoje različite tehnike sviranja. Kralježnica mora biti u dobroj poziciji sa instrumentom, ne može ga na jednak način svirati neko koji je visok 1,60 m, neko koji je visok 1,90 m. Znači već tu, već u samom načinu sviranja instrumenta i proizvodnje zvuka i kontrole instrumenta i akustike postoje čitav niz različitih i individualnih pristupa, gdje u nekom trenutku glazbenik ili onaj ko taj instrument svira mora dovoljno znati i dobiti dovoljno, recimo, nekakvih akademskih informacija da kaže, aha, ali ja ću to sad napraviti ovako. Traženje nekakvog stila i što se tiče same emocionalne ekspresije. Postoje umjetnici koji su vrlo suzdržani u emotivnoj ekspresiji, koji se ne razbacaju puno sa tijelom, koji se ne razbacaju puno sa emocijama, iz kojih pak emocija na gledatelja ili slušatelja dolazi iz apsolutno estetskog doživlja ili nekakve druge vrste snage koje izvire iz njih. To ste sigurno imali priliku apsolutno vidjeti. Da. A s druge strane imate umjetnika koji će zaista ići od točke A do točke Z i proći cijeli spektar emocija i razbaciti se sa tijelom i otići daleko izvan svoje granice komfora i možda daleko iznad slušateljeve i gledateljeve granice komfora i donijet će jedan osjećaj koji je i uznemirujući, možda manje estetski, ali i duboko emotivan. I također ne možemo reći da je jedan stil bolji od drugog, zar ne? Ali definitivno... Jeste li vi ova druga? Ja sam malo ova druga. Dobro. Barim se nadam i pokušavam i čini mi se da mi ide bolje. Čini mi se da ide na bolje. Apsolutno, sigurno. Sigurno da da. A kad ste sad spomenuli tu i konstituciju, pada mi na pamet, postoji li onda razlika između muškog i ženskog sviranja klavira? Jeste, to je apsolutno vječna tema. Naravno da bi vam u današnjoj woke kulturi rekli ne, apsolutno ne postoji. Nažalost, morat ćemo skinuti ružičaste naočale i reći da naravno u nekim situacijama muška fizička konstitucija jednostavno može proizvesti veći zvuk. Ne mogu reći da će oni zbog toga neku stvar izvesti estetski bolje ili tehnički bolje, ali u trenutku kada imate jedan veliki klavarski koncert i u njemu 90 članova orkestra, ako je za instrumentom muškarac koji ima 90 kilo, naravno da će postići veći zvuk od ženice koja ima 55. S druge strane, uz pravilnu tehniku, uz dobru upotrebu sile teže, uz dobru upotrebu vlastitog cijelog tijela i vlastite kralježnice, itekako možemo postići i veliki zvuk i itekako se nositi s orkestrom, što ja mislim da mogu. Dobra ali, tehnika je svakako vaša kvaliteta. Je. Hvala. Ali naravno da će jednom muškarcu to možda biti lakše i prirodnije ili se možda neće morati toliko nadomišljati kako kompenzirati možda tih nedostatak tih 20 kilograma. A zašto opet možda niste krenuli eto tim da privučete širu publiku i upustili se neke crossovere? I što opće mislite o toj, nazovimo to tako, estradizaciji klasične glazbe? Pa nisam pomišljala o tome ni u kojem trenutku, zato što me to niti najmanje ne veseli. Znači, tu uopće za mene ne postoji ništa što bi tu meni bilo uzbudljivo. Mislim da sigurno ne bih imala volje toliko se slikati pred kamerama i zapravo što se tiče samog umjetničkog dijela, vjerujem da zapravo crossover na neki način uvijek funkcionira na jednu ili sličnu šprancu. S tim da smo naravno ja i moji kolega koji rade crossover beskreno mnogo zarađuju od nas. Znači, to je ono... Ne mogu reći da smo ljubomorni, ali naravno da je jedan dio kritike klasičnih kolega na ekipu iz crossovera može biti uzrokovan i to nekako malo monokolo, ali toliko zarađuju. Ali meni osobno to ne smeta, ja to jednostavno, meni to jednostavno nikad nije palo na pamet jer mi se ne da zapravo. Što biste vi rekli koji je opći značaj klasične glazbe u današnjem svijetu? Je li ona onda namijenjena jednoj manjoj, probranijoj publici ili je to možda eto zabluda nekog poput mene i svih nas koji možda smo previše pod utjecajem tih što ste spominjali brzih površnih informacija u današnjem svijetu pa ne vidimo pravu sliku? Kakva je stvarna situacija? Mislim da se pitanje dostupnosti klasične glazbe
više postavlja iz sfera ljudi koji bi i ovaj pod svaku cijenu htjeli skinuti nekako financiranje. Zato što nikad nije bilo upitno da klasična glazba pripada jednom malom postotku ljudi, da je to umjetnost kao na kraju krajeva i likovna i kazališna umjetnost koja je potrebno educirati ljude, za koji mali dio ljudi ima afinitet. Sigurno je da se radi više nego ikada kako bi se ta vrsta umjetnosti i ta vrsta glazbe približila ljudima. Sigurno je da postoje zapravo i odlični programi orkestera i odlični programi za djecu, načina na koji bi se zapravo ta umjetnost, ona se treba predstaviti ljudima. Ja mislim da obični ljudi koji, obični pod navodnim znacima zvuči malo hoh, ali hoću reći da vjerujem da ljudi itekako mogu uživati u toj vrsti umjetnosti, ali da trebamo raditi i na programima i na pristupima koje će ljudima tu glazbu približiti. Mislim da je jedan veliki dio kontakta publike sa klasičnom glazbom nestane pri tom jednom prvom pokušaju gdje osoba vrlo brzo odustane i kaže aha, ja to ne razumijem. I onda ima osjećaj da bi to morao razumjeti i da ako on ili ona to razumije da će to nešto znači o njegovoj ljudskoj kvaliteti ili ne i zapravo se tu obeshrabre. I mislim da klasični glazbenici i klasični organizatori mnogo više trebaju raditi na tom približavanju klasične glazbe na programima za djecu i to se zapravo zaista i radi. U tom smislu klasična glazba nikad nije pripadala masama, ali je danas dostupnija, pristupačnija nego ikada. Znači definitivno ona nije ni elitistička, ni nedostupna kao nekad. Postali ste znači umjetnička ravnateljica Dubrovačkih ljetnih igara. Što za vas uopće znači ta dužnost? Koji cilj ste stavili pred sebe? Naravno da je to velika čast i velika odgovornost. Riječ je o najstarijem, zapravo najznačajnijem nacionalnom festivalu u Hrvatskoj. Dubrovnik je u tom smislu potpuno fascinantan grad, znači grad koji zapravo na neki način ima vrlo mali broj stanovnika, koje međutim, evo, Dubrovačke ljetne igre ove godine slave 75. obljetnicu. Dubrovački simfonijski orkestar pak iduće godine slavi svoju 100. obljetnicu postojanja. Dakle, to je apsolutno i u cijelom svijetu puno proputovalo nešto vrlo unikatno da grad sa tim količinom, sa tim brojem stanovnika ima simfonijski orkestar koji će navršiti jedno stoljeće. Preuzela sam dužnost umjetničke ravnateljice, pred nekoliko tjedana smo predstavili program. Dubrovačke ljetne igre su zapravo jedan vrlo opsežan festival, ali glavni fokus festivala su glazbeni dio, to je dio klasične glazbe i dramski dio. U kreiranju dramskog programa mi se kao ravnateljica odjela za dramu, odnosno ravnateljica dramskog programa pridružila gospođa Senka Bulić, ujedno je intendantica vrlo uspješna Hrvatskog narodnog kazališta u Varaždinu. Moja želja je zapravo apsolutno bila približiti svijet Dubrovniku na način da Dubrovnik ostaje zapravo istovremeno duboko ukorijenjen u svojim tradicionalnim okvirima. Dubrovnik jest apsolutno i grad u kojem dolazi cijeli svijet preko ljeta, ali koji ima vrlo tradicionalne okvire, ima i vrlo tradicionalna gledanja svog nacionalnog festivala, što je pravilno i mislim da zapravo mnogo gradova u Hrvatskoj Dubrovnika može naučiti kako se voli i kako se poštuje svoj grad. Znači li to da program više ide za tradicionalnim dijelima onda? Kako ste ga osmislili? Što pa će mi biti smo duboko uvjereni da itekako možemo napraviti program koji jako dobro balansira između tradicionalnog i između suvremenog. Ove godine su nam se u kreiranju programa pridružile doista sve gradske kulturne institucije koje su apsolutno kvalitetne. Istovremeno, što se tiče glazbenog dijela, imamo jedan mali novi ciklus, jedan off ciklus u kojem su world music i jazz. To je nešto čime se nadamo privući možda i publiku koja nije samo klasične glazbe i način da zapravo festival malo otvorimo jednom novom žanru. Uvjetno rečeno novom, zato što mislim da su ga već prije imali na igrama, pa evo, ovaj put smo ga uveli malo jače. Jako sam zadovoljna da imamo 6 ili 7 zaista jakih međunarodnih highlighta što se tiče međunarodne glazbene scene. Cijeli program 75. obljetnice ljetnih igara je zapravo baziran na temi Mediterana. To je jedna zapravo krasna tema koja se na neki način može pronaći u svakom djeliću programa. Bio je to djelić programa klasične glazbe, bilo to neko
dijelo koje se izvodi, bilo to porijeklo izvođača. Ne treba se znači strahovati, kao što su se mogla čuti neki komentari, hoće li prevladati glazbeni u odnosu na dramski, s obzirom na vaše afinitete i vašu klasičnu glazbu, sigurno ne. Pa ja sam zapravo apsolutno osoba od umjetnosti. Vjerujem da su se ljudi pitali što će biti sa festivalom, zato što su bili naviknuti da su zapravo intendanti, uvijek dolazili iz sfera drame. To što sam ja glazbenik ne znači da ja ne cijenim druge umjetnosti, a vjerujem da će se gospođa Senka Bulić itekako dobro brinuti o dramskom programu igara. Martina, ja vam želim mnogo uspjeha i s Dubrovačkim ljetnim igrama i u nastavku vaše glazbene karijere. Najljepša hvala što ste bili naša gošća. Hvala, hvala vama. Hvala i vama, dragi gledatelji. Vjerujem da je ovaj razgovor dobra pozivnica da i za tjedan dana budete uz Razgovor s razlogom. Doviđenja. Ni zoči da čuštvo, ni zoči da čuštvo, ni zoči da čuštvo.